pozdrav i dobrodošli. Javljamo se iz najvećeg regionalnog shopping centra Mall of Split. Govorit ćemo o tome što je bilo u prvi godinu dana Mall of Centra, kako je proslavljen prvi rođendan i što nas čeka najskorije iz ovog zaista najprije i poduzetničkog i investitorskog, a onda na kraju krajeva i sadržajno najvećeg shopping centra na ovim prostorima. I više povoda za to, a tu informaciju iz prve ruke dobit ćemo od voditeljice marketinga shopping centra Mall of Split, gospođice Anteje Čule. Anteja, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, Toči, hvala ti. Dobrodošla ovaj prvi live iz Mola i mislim da je konačno bilo vrijeme da se javimo i u živo i da damo jednu širu informaciju o svemu tome što se događa u ovom velikom shopping centru. Hvala ti, Toči, stvarno je drago sudjelovati u ovom. Idemo za sam početak. 365 dana je okruglo godina. Ali već je prošlo i malo više. Malo više od godinu dana, tako. Što je bilo tih prvih godinu? Kako je protekla prva godina? Jer najčešće je to godina nekakvog upoznavanja i centra i nečeg novog, jednog novog projekta sa tržištem, ali na kraju krajeva i građana s onim što se novo ponudilo na tržištu. Tako je. Prije, dakle, otprilike godinu dana smo otvorili vrata centra svim našim posjetiteljima. Ovim putem se želimo zahvaliti što su bili vjerni ovome trgovačkom centru i također želimo se zahvaliti svim našim suradnicima, a to su zakupci ovoga centra, na prvoj godini suradnje. Kako si rekao, godina dana je relativno kratak period, ali izuzetno smo zadovoljni svim našim rezultatima i našim poslovanjem. Ono što smo željeli postići je to da upoznamo ljude Splita sa centrom, da im predstavimo da je ovo mjesto gdje se uvijek mogu osjećati ugodno, gdje su uvijek dobrodošli i da ćemo uvijek za njih pripremati nešto novo, nekakva iznenađenja i nekakve programe. Vjerujemo da smo to i postigli zbog toga što iz dana u dan broj posjetitelja centra je sve veći i veći i izuzetno smo zadovoljni na tome i želimo se svima zahvaliti. Imamo li nekakav semafor koji možda broji koliko je ljudi posjetilo centar tijekom prvih godinu dana i je li možda ta brojka iz dana u dan raste ili se negdje stabilizirala? Pa do sada smo imali, znači u prvu godinu, zaključno sa trećim mjesecem, smo imali oko 6 milijuna kupaca, što je izuzetno velik broj. To je Hrvatska i pol. Da, to je Hrvatska i pol, da sam to rekao. Što je izuzetno velik broj za prvu godinu poslovanja i kako sam sam rekao, iz dana u dan taj broj raste. Naprimjer, sada prošlo je više od godinu dana i brojevi koji se mogu uspoređivati sa prošlom godinom su puno veći, tako da smo izuzetno zadovoljni. Za početak našeg razgovora, kako bi glasila možda nekakva osobna iskaznica centra? Jer ovdje nemamo samo stotine modnih brendova, najpoznatijih brendova na svijetu, koji su pravi mamci za sve shoppingholičare koji dolaze u ovakve objekte, ali imamo i ovaj jedan ugostiteljsko-gastronomski izuzetno snažan sadržaj, ali imamo i zabavan, pa i neki opći. Tako je. A onda i točka na i, ona velika dječja igraonica, ali o tom nešto potom. Tako je. Ali jedna, znači, ovako opća iskaznica, koliko je tu svega etaža, koliko trgovina, koliko brendova najpoznatijih i kojih na kraju krajeva? Znači, trgovački centar Mall of Split je najveći trgovački centar u regiji. Mi imamo preko 170 trgovina, imamo preko 200 brendova kako lokalnih, tako i stranih, jako poznatih, među kojima, na primjer, je Inditex grupacija sa svih svojih 7 brendova je ovdje, to je Zara, Zara Home, Massimo. Imamo je baš upravo iza nas, Zara, i uopće Oša. Nije izrežirano, nego se jednostavno dogodilo. Da. Osim njih imamo cijelu LPP grupaciju, to je Reserve, Mojito, Crops & Sale House. Osim njih, po prvi puta imamo trgovinu Koton, to je turski brend koji je po prvi puta otvorio sva vrata hrvatskom tržištu. Izuzetno smo ih zahvalni na tome. Također imamo brendove kao što je Douglas, Bipa, Intersport, Adidas, Nike, znači svi veći poznati svjetski brendovi, možete ih naći u ovom centru. I široka populacija sportaša i rekreativaca. Tako. Imaju bezbroj razloga, dobrih razloga zašto će doći u Mall of Split. Tako, i osim toga, izuzetno smo ponosni na naš prekrasni food court. Imamo velike vanjske terase, brojnih kafića i restorana i tu možete doći pojesti nešto, ručati, večerati i možete doći samo popiti šalicu kave koja je jako dobra, kako kome odgovara. I kako sam sam spomenuo, imamo jako veliki dječji centar, Kids World, dječju igraonicu Twister, koja je jako, jako popularna među djecom. Često za njih organiziraju nekakva druženja, radionice, nastupe, zborove itd. Otvaranje centra bilo je spektakularno, no ništa manje spektakularno nije bilo ni na proslavi prvog rođendana. Dakle, bio je to zaista doživljaj. Doživljaj i za uho i za oko, ali za one koji vole doći u ovakve centre, otići sa darovima.
O proslavi se već puno govorilo, ali jednu rečenicu, dvije, kako je proteklo i što ste htjeli postići sa jednom takvom proslavom? Znači, rođendan je bio između 3. i 5. ožujka ove godine. Mi smo organizirali doista, doista bogat program za sve naše posjetitelje. Za najmlađe su tu bile znanstvena radionica, predstave nastupi dječjih grupa i zborova. Također smo imali besplatne beauty cornere, imali smo styling natjecanja sa hrvatskim poznatim blogerima. Osim toga smo imali nastupe poznatih zvijezda glazbenika, što je Ivan Zak, koji je imao zbilja spektakularan koncert ovdje. I također bio je koncert grupa Pravila igre. Ono što je jako bitno za ovo je to da je ova cijela manifestacija imala jedan humanitarni karakter. Sa udrugom Invalida grada Splita smo suorganizirali humanitarnu tombolu i želimo se zahvaliti svima koji su sudjelovali u njoj zato što je odaziv bio zaista velik. Split je pokazao da ima veliko srce i sa svime što smo skupili smo kupili ortopedska pomagala za udrugu Invalida. I zahvaljujemo svima što su zaista veliki broj ljudi prisustvovao zabavi i to nam stvarno... Nije, prema centru su išle rijeke posjetitelja, što jest jest. Dobro, Antea, mi ćemo sad napraviti jedan mali break jer se uključuje naša druga ekipa koja se ovog trenutka nalazi u Ozon baru u društvu sa koktel majstorom Ozon bara. Tamo je moja kolegica Mirela Mejić i vidjet ćemo što nas tamo čeka jer Ozon bar je također jedan od sadržaja i mjesta za izlazak. Već, mislim da su već dosta prepoznatljivi u gradu Splitu, pa je i red da ih posjetimo. Dakle, čao Mirela i onda se vraćamo nakon što se oni osvježe u naše ime. Sada u Ozon baru s nama je Mario koji će danas pripremiti jedan koktel. Što ćemo danas tu vidjeti? Danas ćemo napraviti, predstavit ćemo zapravo koktel Molov Split. Uh-huh. Znači, koktel se sastoji od tri ruma, bijeli rum, tamni rum i domaći rum. Sastoji se od soka od naranče te boje, grenadine, crvene i koja se inače koristi kod korista. Koja se inače koristi u koktelima i grenadina s okusom breskve. Ajmo. Mogu ja početi. Možemo to napraviti odmah. Možemo. Sad, to je taj smrvljeni led, jel? Tako, ide prvo mrvljeni led. Znači, led se stavlja ovisno po želji gostiju. Može staviti dosta, a ne mora se staviti. Zatim ide sok od naranče. To se odmah stavlja u čaši, to nije onaj koji se miješa. Odstavlja se prvo u čašu i onda se stavlja u šejker. Idemo. Tako. Prvo ćemo staviti bijeli rum. Vi znate koliko toga treba staviti, šta se dogodi ako malo više uljedite? Ako bude malo više, onda bude malo jači koktel. Tako, malo veseliji koktel. Prvo je išla bijela Havana rum, zatim ide tamna Havana rum ili Havana Especial. Zatim ide domaći rum. Ovaj koji mi žene koristimo. Tako je, najčešće za kolače se koristi, tako je. Zatim se stavi crvena grenadina ili crvena boja. I stavi se na kraju malo grenadine okusom breskve. Evo ga. Uh-huh. Sada to sve ide u šejker. Gdje se to mora naći par puta promučkati da bi se došlo do određene boje. Evo ga. Znači, stavimo jednu pišku naranđe. I sad je dekoracija, naravno. Najčešće se stavi jedna kora naranđe i stavi se... Cijela naranča i to je spremno. Cijela naranča i to vam je koktel Mall of Split. Ovo je prigoda da vas i upitam što gosti ovog Ozona koji je doista drugačiji, specifičan, nijedan lokal, ja mislim u gradu Splitu uopće nije ovakav nekakav industrijski stil. Što inače gosti vaši ovdje vole konzumirati? Recimo kad je reč o koktelima, osim ovoga znam da vole tequila sunrise. Tako je, vole tequila sunrise. Najčešće piju isto Plava laguna ili Blue Lagoon. To je koktel koji se sastoji od tri sastojka. To vam je vodka, može biti bilo koja. Zatim ide plava boja ili grenadina i ide vam Sprite.
osim tequila sana što ste vi rekli, da kođe najčešće što ide je Sex on the Beach, isto zato što je vrlo jednostavan koktel i vrlo osvježavajući. To mi žene volimo, tako, taj koktel. Tako, to volite, sastoji se od soka od naranđe, soka od ananasa, ide vam malo votke i ide vam crvena boja. A kokteli nisu jedino što gosti konzumiraju ovdje u Ozonu, ono, osim dobre kave koju ja moram preporučiti, što još vole popiti? Naravno, osim navedenih koktele, naravno odlične kave, tu se najčešće pije pivo, paulaner, najčešće najviše traži pšenično točeno. Osim toga, vole i žesticu. Od top što nam ide jest Jacky Cola. Dupli Jacky Cola imamo na akcijskoj cijeni, to vam je 40 kuna, jer nema nigdje u gradu povoljnije. Evo ga. I naravno, osim toga što je jako velik hit top, unazad mjesec dana, to je narančada. Narančada, obično cijeđena naranča. Tako, mi ocijedimo dvije naranče bez vode, bez ičega, dobio je doslovno cijeđenu naranču sa ledom. A, pravi, kvalitetni sok. Tako je, kvalitetni sok. Mario, hvala vam lijepo, vraćamo se Tonču. Tako vam to obično biva, nekoga dopadnu slatki trenuci u nekoj priči, reportaži, emisiji, ovako osvježavajući, nekoga ovako tehnički i radni. No dobro, nećemo se šaliti, bar ne previše, ima tu malo istine, ali tako vam to ja? Ali svratit ćemo i mi do Ozon bara i vidjeti kakav je taj koktel, a čujem da su dobri ovi narančeni sokovi. Odlični, odlični. Mislim da je to najbolje što imaju ponuditi. Dobro, dobro. A nakon toga idemo malo do svijeta čaja. No, o tom potom svemu skupa. Sad kad smo se osvježili, red je i da damo jednu informaciju kad su u pitanju neke tehničke stvari. Dakle, do ovako velikog centra potrebno je doći raznim komunikacijskim kanalima, osim preko društvenih mreža, treba i fizički doći. Što je s tim pristupnim cestama, što možemo reći i vidjeli se kraja pozitivnog rješenja tom problemu? Pričamo konkretno o zapadnoj pristupnoj cesti prema centru, pa mislim da je sada u interesu svim sudionicima da se taj problem riješi što prije i mislim da će puno pomoći i cijelom gradu Splitu kada riješimo taj problem. Momentalno smo u postupku rješavanja, vjerujemo da će se to dogoditi što ranije, no željela bih napomenuti da momentalno u ovome trenutku prema centru postoji 6 pristupnih traka za doći i izaći iz centra i do sad nikakve probleme nismo imali što se tiče pristupnih cesta, dapače što se ponekad bi uveli nekakvu dodatnu regulaciju prometa kao je neki veći event, ali nikad nismo imali problema. Da, dobro, vratimo se mi shopping situacijama. Iza vas je i shopping proljetno ludilo. Kako je proteklo, što je sve bilo, osim što smo čitali u stilu Slobodnu istoriju i što smo primijetili da su opet bile rijeke sugrađana prema centru? Organizirali smo dakle jedan shopping weekend, pošto je sada proljeće, nazvali smo ga proljetno ludilo i u sklopu toga smo organizirali za sve naše posjetitelje i kupce velike popuste. To smo napravili u suradnji sa Stilom i Slobodnom Dalmacijom i to se pokazalo dosta uspješno. Što je ono od evenata što možemo najaviti da se uskoro priprema? Da će biti novi nekakvi zabavni programi koji će biti mamac za sve zainteresirane i one koji vole doći u Mall of Split, kojima je već ovo postala jedna domaća destinacija. Ono što nam se prvo organizira je ovaj vikend, dakle ovaj petak, subotu i nedjelju ćemo organizirati natjecanje za svu djecu koji su sudionici Dalmatino kupa, odnosno Dalmatinko kupa. To je kup koji okuplja djecu preko 100 nogometnih ekipa za klince i klinceze, dakle od 8 do 14 godina i oni će nakon svoga turnira i prije svoga turnira, dakle u petak, subotu i nedjelju, doći na glavni trg Jadran gdje će sudjelovati u ljudskom stolnom nogometu. Ovim putem želimo pozvati i sve naše posjetitelje, dakle ukoliko se želite okušati u stolnom nogometu, ljudskom stolnom nogometu, da, sa stolno ljudsko, ajde interesantno je ono u startu. Radi se o velikom terenu, dimenzija 13x14 metara, to će biti zaista ovako uzbudljivo i zanimljivo. Svi naši zakupci će se uključiti sa nekakvim poklonima i nekakvim banerima na... Opet nagrade. Tako, dobro. U sklopu nagrada za posjetitelje. Dobro, dobro, dobro. Onda poslije toga, sredinom 5. mjeseca, organiziramo Let Let Shopping. Dakle, radi se ponovo jednom eventu gdje ćemo organizirati do kasno u noć. Za sve ove naše posjetitelje organizirat ćemo popuste, dakle kupim sa popustima i nakon toga ćemo organizirati u svim našim kafićima i restoranima after shopping druženje. Aha, znači zaživit će opet taj ugostiteljski dio i klupski prostori. Anteja, šetam, slušam što pričate, ali nabrojali smo neke glavne
brendove, modne brendove pogotovo, koji su ovdje zastupljeni u centru, ali ima toga zaista mnogo. Da ne nabrajam sad pojedinačno, pa idemo onda reći što još nema, a što će biti uskoro, na čemu se radi. Koji su to modne, evo, nove brendovske vijesti? Pošto centar još ne cijeli iznajmljen, imamo još prostora u kojem je moguće otvoriti svoje trgovine, tako svako malo imamo nekako otvaranje neke nove trgovine. Ovo što se zadnje otvorilo je Bio It Style kozmetika, dakle jedan kozmetički brand, i Venice Kids, to je dakle jedan dječji brand na drugome katu centra. Ono što nas prvo sljedeće očekuje je Green Cafe, dakle radi se o jednom konceptu raw fooda i zdravih napitaka koji će se otvoriti na prizemlju centra. To je jedan koncept koji je dosta nov za Split. Tako da kogod zanima, voljeli bi da dođe da nas posjeti i da proba nešto novo. Kad će to biti? To i osobno malo sad. To će biti krajem sljedećeg tjedna. Dobro, eto dobrih vijesti, nešto za mene osobno. Recite. Sljedeće, poslije toga što nas očekuje, čemu se stvarno jako radujemo, je proširenje svijeta medija. Dakle, to je jedna trgovina koja već postoji u nas, ali sada će proširiti mnogo svoja asortimani površinu koja nas polaže. Sredinom petog mjeseca očekujemo njihovo, dakle, ponovno otvorenje. I naravno, veliki trgovački britanski lanac Debenhams. Dakle, radi se o trgovačkom lancu koji zastupa najpoznatije svjetske kozmetičke brendove. Oni će sva vrata Splitu isto otvoriti krajem petog mjeseca. Tako da nadamo se da će to upotpuniti zaista našu... Centar radi, ali se i dodatno gradi upravo na tom asortimanu i na ponudi. Dobro, vrijedni ste i svakoga dana evo, širite paletu proizvoda i usluga i razno raznih programa koji se mogu naći ovdje u centru. No ono što mi se čini da već od početka emisije pričamo je programi za djecu i... Osim ovog zabavnog programa, čini mi se i dosta trgovačkog sadržaja, baš prema najmlađima. Dosta smo naših marketinških aktivnosti, došli smo ponude u centru, okrenili prema djeci i najmlađima. Imamo zaista raznovrstan asortiman ponude za djecu, preko Cicivana, Froda, Veniskica. Prvo su kolica prošla pored nas, tako da ne pričamo u prazno. Ali ja sam to sve skupa rekao zato što nas Mirela čeka u jednom od takvih prostora, dakle u igraonici Twister, i tamo će s jednom od voditeljica Mirela obaviti jedan kratak razgovor, pa ćemo upoznati naše gledatelje što nudi Twister igraonica koja se nalazi zaista na velikom prostoru. Podijeljena je u dva dijela, da. Imamo za skroz malu djecu i za malo stariju djecu, jako je popularna među djecom, i ono što je super je to da oni često sami organiziraju, ponekad sami, ponekad u suradnji s nama, organiziraju sadržaj za djecu, bilo nekakvih radionica. A tako je bilo i za uskršnje blagdane. Tako je, to je zadnje što smo sad organizirali za djecu, to je bio Kids Active Day, dakle radi se o jednome vikendu gdje smo mi djeci dali nekakve uskršnji program, uskršnje aktivnosti, da se osjete povezani sa svim našim animatorima i sa cijelim centrom kroz nekakve uskršnje igrice. Dobro, sad je riječ ima Mirela, da vidimo što ima novoga i kakve su vijesti u Twister igraonici. Igraonice Twister Fun Park, s nama je Matea. Matea, možete li nam reći od koje dobi djeca mogu boraviti ovdje u igraonicu? Znači, djeca mogu boraviti od 3 do 12 godina, djeca mlađa od 3 godine u spratnju roditelja u bilo koje, znači, doba dana. I koliko djeca mogu ostati ovdje? Sat vremena je besplatno, 3 sata je maksimalno, uz nadoplatu naravno. Naravno, ovdje u Molu u Splitu su vodili računa o djeci, da i djeca imaju nekakav zabavni sadržaj, pa tako roditelji za vrijeme obilaska shopping centra mogu djecu ostaviti tu, ali zapravo se ovdje mogu organizirati nekakve proslave poput rođendana. Što im se ponudi, kakve pakete postoje? Ne mislim... Znači, imamo pakete, paketi su formirani po broju djece, gdje uključeno je sve, znači, osim torta i pice, imamo i sad na novom planu tematske rođendane. E, to sam vas htjela pitati, ovdje postoje nekakve, pročitala sam u vašem letku, disco. Da, to nam je samo naziv rođendaona. Imamo 3 rođendaone, svaka rođendaona je, znači, jednako opremljena. Imamo karaoke, glazbu puštamo svi u tjuba, disko kugle, led svjetla, sve šareno, veselo. Pa super, mislim, zadovoljni su. Kad bude vrijeme kraju rođendana, žele li ići kući? Ne. I
imate li problem s tim? Pa bude nekad problema, ali ono, više smo navikli, tako da... U svakom slučaju to uključuje grickalice, animaciju, negazirane sokove, tako, sve je nekako zdravo, ali može se ekstra nadoplatiti još i torta i pizza. E, međutim, igraonica u kojoj se djeca tu zabavljaju sa raznim ovim spravama i čudesima današnjice, nije jedino ovdje, ako se mi prošetamo malo na lijevo, ovdje je Luna Park. U čemu je riječ? Znači, tu su također naši aparati za igru, imamo ove autiće, košarku, igračke koje se mogu vaditi. I skoro ko Luna Park izgleda. Tako je. Kako djeca reagiraju zapravo na ovakve stvari, ovo nije, koliko dugo ste otvoreni već ovdje? To je otvoreno, mislim, 6 mjeseci, a mi smo skoro godinu dana. Dobro. U svakom slučaju imate puno posjetitelja, tako? Tako je, evo i sad smo popunjeni do malo prije. E to sam baš prije htjela pitati, sad tu piše popunjena igraonica i onda moraju... Kada je igraonica popunjena, onda znači roditelji moraju doći, upisati se za termin koji mi damo. Znači, gužva. Tako je, gužva. E, pa neka tako i bude, to je zapravo i cilj i smisao, a i vama nije onda dosadno. Hvala vam, Matea, lijepa, vratite se vašem poslu, a mi idemo nazad do Tonča. Eto ga, to su bile informacije iz Twister igraonice. Antea, imamo li još nešto dodati vezano za ove dječje programe? Hoćete li dalje o najmlađima posebno voditi računa i s darovima i sa igrama i sa razno raznim programima zabave? Fokusiramo se na to da barem jedanput mjesečno organiziramo nešto za djecu. Nadržane su edukativne radionice, nekako smo vidjeli da je najveći odaziv na tome, čak dolaze i roditelji malo to pogledati i popratiti, a svima bi preporučili naravno Twister dječju igraonicu koja je jako popularna i zaista je sadržaj jako velik, tako da pozivamo sve roditelje i naše najmlađe da nas posjeti. Dobro, toliko dječjim igrama, sad idemo za one kinoljubce, filmofile. Dakle, zaista s nestrpljenjem, kako osobno, tako i svi koji su posjetitelji ovog centra, to su oni milijuni s početka ove emisije koje ste spomenuli, očekuju kad će se otvoriti kino dvorane i kad će i taj dodatni sadržaj obogatiti ponudu Molo Split. Pa, momentalno projekt kina Sinestara je jako aktivan, počeli smo s gradnjom i sve ide prema planovima. Planiramo u mjesecu rujnu otvoriti vrate i potpuniti ponudu. Još jedan svečani trenutak, još jedno svečano otvaranje. Ali Sinestar ovdje planira nešto u Splitu posebno, i u regiji do sad nema, a to je? Tako, to je prva 4DX dvorana koja će biti na ovim prostorima. Osim te 4DX dvorane planira se izgraditi 9 dvorana, neke veće, neke manje, ali posebno smo ponosni na tu 4DX. Ono o čemu se radi je da će tu, dakle, to nije 3D dvorana gdje dakle, imate samo 3D naočale, nego osim toga će biti neki drugi specijalni efekti kao što je efekt vjetra, efekt kiše, efekt snijega, trešnja stolica. Dakle, i pokreta. Mislim da će to biti zaista nešto novo za kinoljubce. Apsolutno, posebno za ljubitelje horora. No dobro. Nisam razmišljala o tome. Ali ovako veliki shopping centar, dakle shopping centar Molo Split, apsolutno je mamac i za sve brojniju turističku populaciju koja posjećuje i Split i Splitsko-dalmatinsku županiju, koja je, hvala Bogu, barem u turističkoj industriji nekakav rekorder i industrija i gospodarska grana koja opstaje i traje i ide prema nekakvom razvoju. Koliko razmišljate u tom smjeru i koliko komunicirate s turističkom industrijom, s turističkim agencijama, s brojnim strancima koji nas posjećuju? Ono što nas je stvarno iznenadilo prošle godine je bio broj turista koji su posjetili centar. Odmah od početka, dakle od 4. mjeseca pa do kraja 10. mjeseca, broj posjetitelja, dakle strani, koji su bili kao turisti, je bio zaista velik. Ove godine smo također pripremili razne marketinške aktivnosti kojim ćemo te turiste privući u centar. To je počelo već, počeli smo
pripremu za to već prije par mjeseci, naravno. Pokrili smo sva važnija područja, kao što je aerodrom, kao što je trajektna luka, autobus, turističke karte, naravno i svi web sadržaji, tako da očekujemo ove godine, a to smo zabilježili u 4. mjesecu, sve veći broj stranih posjetitelja. Dobro, imamo li možda još neku informaciju što je s ovim shopping turama, jer kad god dođemo u neki grad i sami, bilo da idemo u velike svjetske top destinacije, poznate gradove, uvijek ipak malo odvojimo vremena i za shopping. Za shopping, tako je. Ono što smo mi sad organizirali po prvi puta ove godine, i po prvi puta od kada je dakle otvorio centar, su shopping ture autobusom. Radi se o shopping turama u suradnji sa tvrtkom Miškić Bus. Svake subote mi organiziramo za naše shopping holičare koji žive malo dalje od Splita, ture autobusima, dakle cijeli dan će provesti ovdje u shoppingu. Radi se o gradovima konkretno kao što su Mostar, Livno, Široki Brijeg. Svi gravitirajući. Tako je. Centri, i momentalno isto dogovaramo sa Dubrovnikom i Sarajevom. Dakle, naš plan je dovesti te ljude cijeli dan u shopping, ali da ovdje također za njih organiziramo ručkove i dakle, naravno po nekim povoljnim cijenama i organiziramo tu dječju igraonicu Twister da oni, ukoliko žele svoje najmlađe, ostaviti da mogu to. Naravno. Dobro, prije nego što još jednom se prepustimo onom ljepšem dijelu emisije, a to je našoj ekipi koju vodi Mirela. Oni će se uputiti prema Biberon Cakes baru. Dakle, pokušat će nam degustirati i demonstrirati što sve ima od slatkog programa u Biberon baru ovdje u shopping centru u Molu Split. Ja, Anteja, vama želim puno poslovnih uspjeha i dalje. Da sve ovo što smo najavili, da se najskorije i prema planu i programu realizira. A svima koji su nas gledali, koji su tijekom proteklog perioda od kad je centar otvoren, da i dalje posjećuju centar i da ovdje provode ugodno vrijeme, dožive... Spremili smo za sve... Da. Puno sretnih trenutaka. Puno sretnih trenutaka, to je lijepo rečeno. Puno sretnih trenutaka, novih iznenađenja i programa i pokusa, tako da vas sve pozivamo da dođete. A sada vidimo što radi Mirela, što jede, što degustira, što nudi Biberon centar, kakav je to Biberon kolač i evo idemo i mi prema tamo pa onda da možda nešto ostane iza nas. Eto, toliko za ovaj put. Lijep pozdrav iz shopping centra Mall of Split. Hvala Anteji i vidimo se opet u Mall of Split. Sad ćete vidjeti gdje se nalazimo. Ovo se zove Biberon Cakes i ovdje možete probati Finta, sir, Mirakul, Dežgraciju, kolajno arancini, amandin, dišpetoža, berekin, principessa, tečica o piškota i kave, tečica o medene vanilije, tečica o force, priskapana kota i konfužiju o slatkova. A malo o tome će nam kazati Anka, koju pozdravljam i koja će mi prvo pojasniti kako se prekrasne ove tečice ovako koje imaju u sebi što? Dakle, to su naši medeni keksi sa nježnom vaniljom koju umaku od meda. Dakle, naša tečica o medene vanilije. Uh-huh. Oni proizvodi svi zapravo o kojima ćemo sad razgovarati su posebni, drugačiji, jer nemaju... Nisu standardni. Dobro. Dakle, mi smo išli s tom pričom da ugodimo svakom nepcu našeg gosta. Dakle, da nije samo standardna ponuda kolača, kao što već imamo u našim biberonima, već prvenstveno više su traženi zdravi proizvodi. Dakle, po tome smo posebni. Imamo zdrave torte. Kakve su to zdrave torte? Dakle, što u sebi imaju? Torte, kakve sastojke? Većinom ljudi danas imaju problema s tim glutenom. Zato su naše slastičarke, naša proizvodnja, osmislila jedan koncept u kojem imamo bioorganik i bezglutenske torte. Aha. Kao što vidite ovdje imamo u vitrini već dvije ponude. Uh-huh. To su kolano arancini, dakle ganaš čokolada sa umakom od naranče i biskvit sa komadićima naranče. Dakle, okusovanje kao jafa, a strašno je znači zdrav, znači bez glutena. Imamo i našu amandin, to su kuhani bademi, malina i kakao biskvit. Dakle, one su jednako ukusne, jednako znači zdrave i kvalitetne torte. A da li one debljaju?
E, sad mislim, recite vi meni koji kolač. Ali možemo se voditi time da manje debljaju. Anka ima na sve odgovor, zato ću ja uputiti još nekoliko pitanja, jer vidim da to nju dobro ide. Ovo ovdje s ovim... Dakle, to je naša inače najtraženija torta. Evo kako sam pogodila. To je dakle naša Ferrero torta. A, o kojoj svi pričaju, dobro, dobro. Znači, svi o njoj većinom naravno i pričaju, zato što je ono strašna je. Dakle, topi vam se u ustima, stvarno imamo znači lješnjak i čokoladu koja je ono, mislim, spoj je savršen. Neodoljiv. E, ako vam ovo možda je previše, malo biste slatkoga, a ne biste baš na tortu, uvijek možete probati neki naše od sladoleda koji se tu nude i sladoledi su fantastični izgledaju. Isto tako imamo raznoliku ponudu sladoleda, dakle nisu standardni sladoledi, uvijek to naglasim našim kupcima. Uh-huh. Dakle, to je naša domaća proizvodnja prije svega, koriste se vrlo kvalitetni proizvodi koji vam daju točno takav okus koji vi želite. Svaki sladoled, primjerice premium sladoled, imaju gornji sloj koji vam daje okus pravog pistača. Dakle, bi organski pistačovanje. Imate primjerice vegan ok sladolede, mm-hmm, koje je znači rađena je baza na vodi, a ne na mlijeku. Mm-hmm. I zato vam je on isto tako jako zdrav. Ljudi koji imaju problema sa laktozom uvijek se mogu obratiti tim sladoledima i tim okusima. O, i reći, o dragi sladoledu, sad ću te konzumirati. Tako je, tako je. I ništa mi se naravno, neće dogoditi. Manje deblja. I manje deblja. Znači, ovo premium, ako sam shvatila, oni gore imaju neki specijalni sloj, ovi pistačo, tako ovo tako, ovdje je Kinder, neki pingvin, je tako? Kinder pingvin, ovo vam je jagoda med, što je isto tako, mm-hmm, jedan jedinstven sladoled, moram naglasiti. Mm-hmm. I ujedno, kao jagodu med imamo i marelica med, baš kao i finta sir što nam je kolač, imamo sladoled, med marelica. Aha. Tako da imamo nekakav spoj ovo? Okusa. To vam je bijeli kuki, znači keks. Aha, dobro. E sad bi ja voljela vidjeti ovako, još ovo žuto moram pitati, to neka vanilija s nečim, jel? Nije, to vam je isto tako kuki, ali vam standardni crni kuki, ovo vam je bijeli. Aha, ja bi... Tako da imamo više ponude za različite ukuse. Evo, recimo ovaj ovdje med i jagoda, kad vi to sad uzmete recimo i kad želite gostu to dati, da, mogu li ja vidjeti kako to izgleda? A kako to izgleda? E? Možete, naravno. Evo, bit ćemo brzi ovdje našim gledateljima pokazati. Dakle, vrlo je važno održavanje sladoleda. Je, dobro. Tako, znači mi prvenstveno kad vadimo sladolede, kad se kadice prazne, treba održavati. Znači, sladolede su jako osjetljivi i, i zato imamo znači ispiranje prije kad vadimo sladoled i kupo. Svježi, moramo naglasiti samo da su svježi sladoledi, dakle kad oni izađu iz šokera, uvijek malo tvrđi. Uh-huh. Privađenju i to. Evo, znači vadimo jednu kuglicu. Vi ćete vrlo uskoro saznat zašto sam ja htjela da ona to napravi. Vi ste htjeli probati, naravno. E, jedna zato... lijepa kuglica mala za vas. Zato što je lijepa kuglica, zato što nije bio otvoren. I sad ga moram probati da ja vidim to med i jagoda, jer ljudi znaju da volim slatko. Mm. Ekstra. Dođite. Anka, hvala.